odiče kao on je obitelj. On, cijela njegova obitelj radi za taj cilj. To je isto jedan primjer. Idemo shvatiti tu veličinu tog momka sportaša. Znači, sad kad je napravila hrvatska reprezentacija ovo sa ovom generacijom, on je negdje glavni pokretač toga. Ali zašto? Zato što je to momak koji je svojim ponašanjem, skromnošću, svojim vrlinama ljudskim van terena uspio zajedno sa izbornikom, naravno homogenizirati. Ali ono što je još bitnije, kad sam ja to u Srbiji govorio jednom krugu mojih prijatelja, razliku između hrvatske nogometne reprezentacije i srpske, pa kaže imamo i mi. Da, imate. Imate strašne igrače koji postižu te cijene što smo, ali nijedan nije nikad bio prvak Europe. Nijedan nikada nije možda osvojio naslov prvaka neke države. Čovjek je ne znam koliko puta prvak Europe, prvak Španjolske. I on taj pobjednički mentalitet koji ima u sebi. Zajedno s Perišićem prvak Europe, Kovačić prvak. E to su ljudi koji taj pobjednički mentalitet su lako uspjeli prebaciti zajedno sa izbornikom na ostatak ekipe. I to je ta razlika. Kaže, mi ne pa imamo Mitrovića, da, ali on nije bio prvak Europe. Se razlika je znati osvajati trofeje,